Dobrodošli na svečanu priredbu Međunarodne smotre folklora. Večeras će nastupiti svi ili gotovo svi izvođači koji su trebali nastupiti na svečanoj priredbi 57. Međunarodne smotre folklora 21. srpnja ove godine u Zagrebu. Kažem, trebali su i znate što se dogodilo? Pripreme su tekle, trebao je početi nastup, počela je kišica, pa onda ne samo kišica nego kišurina, pa onda nakon kišurine oluja, tamni oblaci i nema svečane priredbe. Te večeri smo dogovorili da svečana priredba održat će se upravo u Karlovcu. I evo nas u Zorin domu. Dobro nam došli. Večerašnja svečana priredba posvećena je 100. obljetnici Pokupske ekspedicije. Kustosi Etnografskog muzeja i nestori hrvatske etnologije Milovan Gavaci i Vladimir Tkalčić sa skupinom suradnika kajacima su oplovili Kupom od Karlovca do Siska. Večerašnjim programom s naslovom Pokraj Kupe, lađane vodice pratimo suvremeni rad društava malo šireg karlovačkog područja koje se Kupom pruža do Bresta pokraj Petrinje i sisačkih sela, tako jako oštećenih potresom. Čast nam je odmah na samom početku pozdraviti i goste iz ureda gradonačelnika grada Karlovca. I dakako sve vas koji ste večeras s nama. Drago nam je da ste ljubitelji folklora. Danas je Martinje, je li ima koji Martin ili Martina ovdje? Nema, slave, jel? Dobro. Neka im je sretno. U ime smotre, Međunarodne smotre folklora, obratit će nam se na samom početku njezin umjetnički ravnatelj, gospodin Tvrtko Zebec. Posebna mi je čast i veselje da vas mogu pozdraviti ovdje u Zorin domu, u ovom hramu amaterizma, jednog od najstarijih gradskih zborova uopće u nas. Amateri su svi ovi izvođači koje ćete večeras vidjeti i poduprijeti i silno me veseli da je i trag Pokupske ekspedicije evo počeo upravo ovdje u Karlovcu i da ćemo večeras imati prilike vidjeti 14 društava, od toga 12 iz Pokuplja, ovog dijela Karlovačkoga, a 2 iz onog sisačkog dijela. Nadam se da ćete uživati programu i veselim se i zahvaljujem se zapravo Vidi Bagoru, našem suradniku smotre, koji je obišao sva ova sela tragom Tkalčića i Gavacija od prije 100 godina, tražeći folklorne skupine i pripremajući ovaj program da bi bio raznolik i da biste u njemu i u njegovom bogatstvu uživali. Uživajte večeras i vidimo se opet na idućoj smotri. Hvala vam. Hvala lijepa na samom početku umjetničkom ravnatelju smotre gospodinu Tvrtku Zebecu, a mi sada krećemo. Jeste li raspoloženi da krenemo? Može. Moram vam reći nešto. Svi večerašnji izvođači su amateri. Jedina nagrada koju oni dobiju je njihov, odnosno vaš pljesak. Stoga ne štedite dlanove, plješćite, pozdravite ih. Svaku grupu koja će se pojaviti i koja će nastupiti. Dogovoreno? Hvala vam lijepo unaprijed. Evo, prvi pljesak uputit ćemo našim prvim gostima iz Rečice, koja se prvi put spominje sredinom 15. stoljeća prije ustanovljenja grada Karlovca. Dolazi nam istoimeno kulturno-umjetničko društvo. O 100. obljetnici okupljanja po uzoru na seljačku slogu objavili su monografiju društva. Pjevaju Ej tiho pliva žitarica lađa i Majka Maru za Ivana Dala, plešu parovni ples Kurizajla i rečičku džikalicu uz samice, rozganje i pratnju svirača. Žitarica
Evo, bili su to članice i članovi Kulturno-umjetničkog društva Rečica iz Rečice, a mi nastavljamo dalje. Pojedinačno pjevanje rozgalice istaknuta su vrijednost i u Mostanju, smještenom na utoku Mrežnice u Koranu, ispod Švaračkoga brijega kao južna četvrt Karlovca. Rozgalice su suvrstica ojkanja, duljih melodijskih ukrasa uz blaže ili oštrije potresanje glasom na slogu oj. Izvode se u kratkim oblicima deseteračkih dvostihova. U pjesmi Svi se venci venu, po čimalji, to jest prvom glasu, ostale pjevačice prilažu drugi glas. Da, bili su to članice Kulturno-umjetničkog društva Mostanje iz Mostanja. A općina Žakanje graniči sa Slovenijom i ima ostatke niza dvoraca i kurija obitelji Zrinskih i Frankopana. Žakanjci plešu vrstu polke Boškoroš, uz, kako kažu, pljoskanje i okretanje plesačica, u pratnji guca, violine i tambura ili samo orgulic, to jest usne harmonike. Vidjet ćemo i Jelačić Poljku, vrstu šimi polke koje su inače plesali na raznim svetkovinama pokraj crkve poslije mise.
Hvala lijepa Žakanjcima, a idući izvođači dolaze nam iz Skakavca sa Slunjskim Moravcima, Brežanima, Banskom i Slunjskom Selnicom i Kablarima, selima u Skupu i Koranu, koja su bila uništena u Domovinskom ratu, a okuplja ih župa Sveti Rok. Pjevaju Vuga Vugu iz Gajuge Zvala, natpjevavaju se rozgajući u deseteračkim dvostisima, te izvode šetano kolo Šuma mala. gradska četvrta Karlovca, pripada župi Majke Božje Snježne Kamensko. Postanak naselja povezuju s drvenim tornjem, zaštitom mosta preko Korana.
Nošnje štikaju plavim kolicem, a preko lanenih muških rubača i ženskih pokleća nose plave lajbace. Pjevaju kupa vodo, aj, aj, šeta okolo žito žela, te ples, džikalica uz pratnju, češlja. Ima li neko češlja za posuditi? A ne mislim da je to. Sjećam se kad smo ko klinci i mi svirali ovako na češelj. Uzmiš celofan, češelj i sviraš. Je li neko od vas to svirao isto? Niste probali? Probajte. Baš je lijepo svirati. Krećemo mi dalje.
Uz rijeke Mrežnicu, Dobru i Globornicu, te u blizini Kupe, u Generalskom Stolu, društvo Izvor osnovali su 2003. godine. U društvu imaju izvrsnu skupinu pučkoga kazališta. Anton Katić i Ankica Moškun za nas pjevaju Pokraj puta vrba prolistuje, te rozgaju uz guce, violinu, bas i bugariju u svirici Drmeša. Kamanje je najmanja općina županije sa 7 sela. To je naselje u Skupu na granici sa Slovenijom. Dvoglasno pjevaju pjesmu Banda zasvirala, te uz pratnju tamburaša plešu polku u parovima i drmeš uz jačenje, samicu rozgalicu, plešući u četvoro, u parovima ili u velikom kolu. Draga
po kojoj se iduće društvo nazvalo, smatra se cijeli kraj između rijeka Dobre i Mrežnice. Uz Novigrad na Dobri, kao središnje paursko naselje, za Dubravce se kaže da su srce Paurije. Muška pjevačka skupina pjeva uz lončani bas Prdu. Pjesme Volio sam jednu malu, zatim Rozgaju, a pjevaće i Tekla rijeka, Bistra Dobra. Lasinja je smještena u središnjem dijelu Pokuplja na desnoj obali Kupe. Župnik Antun Klasinc, čije ime društvo sada nosi, pokrenuo je društveni život Lasinje od 1926. godine u skladu s djelovanjem seljačke sloge. Ženska vokalna skupina pjeva pjesmu Djevojka Mara, Oj Lasinjo, selo moje malo, u kolu, plešu Šimičku i Crveni drmež uz tamburaše i rozganje. Oj,
A sada odlazimo u Donju Kupčinu, mjesto u općini Pisarovina pokraj rijeke Kupe. Ima više od 1000 stanovnika i drugo je selo u Hrvatskoj prema broju naseljenih roda. Djevojke pjevaju Opada i lišće, uz tamburaše plešu Staro sito, a zatim svi vode biračko kolo Lepa Mare Vojvodica, te drmeš s pjevanjem samica. Sagane
Pokupska dolina nalazi se u bližoj okolici nizvodno od grada Karlovca. Društvo Sveti Antun okuplja članove iz Graca, Vodostaja, Donjeg Mekušja i Husija te Kobilića Pokupskog. Žive u čvrstom suživotu s prirodom i rijekom Kupom koja često poplavljuje to područje. Pjevaju na izvoru pokraj vode ladne, ej Kupa vodo, te se natpjevavaju rozgajući. Na izvoru
Sela se nalaze na glavnoj prometnici Sisak-Zagreb. U jugoistočnom dijelu Turopolja, u Odranskome polju u dodiru s Donjim Pokupljem. Selom dominira župna crkva Svete Marije Magdalene, sagrađena 1765. godine. Spomenik je nulte kategorije, teško oštećena u nedavnim potresima 2020. pa je zato u obnovi. Izvode pjevano kolo Se devojke oči orgulaju, zatim kolo Kupa reka teče iz daleka, te pokupljanski drmeš uz violinu i tamburaše. Orgulaju, orgulaju.
A sada nam dolazi društvo koje nosi ime zaštitnika župe Draganić Svetoga Jurija, čija crkva s Brijega gleda na 14 sela današnje općine. Za šetanim ženskim kolom Šebešićka muški će zaplesati čardaš uz tamburaše, slijedi Draganićka poljka i na kraju drmeš uz posamić, solistički napjev Rozgalicu. Sastav Guci i Rozganje prepoznata su i registrirana hrvatska nematerijalna kulturna dobra. I tako malo pomalo, evo stigo smo i do samog kraja večerašnje svečane priredbe Međunarodne smotre folklora pod naslovom Pokraj Kupe, lađane vodice. Na kraju odlazimo u Brest Pokupski. Brest je selo Petrinjskoga Pokuplja na uzvisini pokraj Kupe.
Stanovnici se osjećaju kao da su stoljećima na granici istoka i zapada. Društvo je osnovano 1923. godine kao ogranak seljačke sloge, a o 100. obljetnici izdali su monografiju. Bogate nošnje tkane su od lanenoga platna i vezene svilom nježnih cvjetnih motiva. Pjevaju kupom plovi lajdica, šetano kolo, beli golub preko kupe viče, te kolo bela bluza, a crleni krajci. I na kraju brestovski drmeš uz tamburaše s violinom.
uz Kulturno-umjetničko društvo Pokupljanka stigli smo eto do samog kraja večerašnje svečane priredbe Međunarodne smotre folklora pod naslovom Pokraj Kupe, lađane vodice u prisjećanju na pokupsku ekspediciju, dakle prije 100 godina. Na kraju želimo zahvaliti svima onima koji su na bilo koji način pomogli. Prije svega evo i ovom našem domaćinu, Zorin dom ovdje u Karlovcu, zatim Ministarstvo kulture i medija, gradu Zagrebu, turističkoj zajednici grada Zagreba, te Hrvatskom društvu skladatelja na potpori Međunarodnoj smotri folklora. Zahvaljujem i svim suradnicima smotre koji su stručno i organizacijski uz pomoć Kulturnog centra Travno pripremili program smotre. A do iduće smotre, živjeli!